Dostavljačice, opet me pratiš. O, da, samo sanjaj. Iće da je sudbina onda. Da, znaš što, sudbina mi je rekla, idi s curama na ovo mjesto jer ćeš se tamo sresti s onim koji te uvali u probleme. I vidi, pa ti si ovdje. Znaš što, pričekaj, sudbina mi upravo govori da odem po nešto osvježavajuće. Tvoja narudžba. Hoćeš li? Ne, jer mi ne treba da me ti poslužuješ. Mogu otići sama po ono što mi treba, uostalom ipak sam ja dostavljačica. Samo pokušavam biti kavalir i opet ne valja. Joj, Mateo, ti si davno zaboravio što znači kavalir. Ma misliš na ono na natjecanju? Da, prvenstveno na kraj koreografije, koji je bio grozan. Nije mi se to svidjelo. Ne bi se reklo. Hej, pazi. Što radiš? Ovo je još jedan od tvojih završetaka? Ne, samo obavljam svoju ulogu spasioca kao i inače. Nisam tražila tvoju pomoć. Znaš što, Mateo? Mislim da ti gledaš previše filmova s princezama. Ne volim filmove s princezama. Malo su preočiti. Više mi se sviđaju trileri jer nikad ne znaš kako će završiti. Kao i tvoja koreografija? Doista su nevjerojatne. Šteta što si ostao bez glumačke ekipe.